I današnju priču započinjemo u zavičaju Nikole Tesle, na obroncima Južnog Velebita. Doduše, ovaj put odavde nećemo krenuti za Ameriku. Sreću ćemo pokušati pronaći bliže, u zemlji o kojoj kruže priče da je ondje plod kobasicom opleten, a kruvovima podbočen. No, najprije nam valja prijeći granicu. U jednoj smo od postaja čardaka s kojih lički krajišnici nadziru austrijsku granicu prema Mletačkoj Dalmaciji i Turskoj Bosni. Godina je 1779. Proljeće je, petak ili subota. Znamo po tome što se poručnik Knežević po završetku dvotjedne smjene zajedno sa svojim momcima upravo pakira kući. No baš kad je s jednostavnog drvenog stola naumio pokupiti preostali komad škripavca i pogače, zatim nožić kositrene drške i istrošeni špil igračih karata, koje je još u prošlom ratu nabavio u Bohemiji, začuo se isprva vrlo tih, a potom sve jači i jači zvuk nekoliko neusklađenih zvona. Na poručnikovu žalost, zvona nisu označavala dolazak smjene, nego noćnu moru svakog stražara na odlasku. Približavanje prebjega. Pasja Viro, zavapio je, te od uznemirenosti istog trena osjetio snažnu bol u kutnjaku, koja je podmuklo tinjala još tamo od derneka u Lovincu. Pred čardakom se ubrzo pojavilo najmanje 10 kola, koja su vukli volovi, pretrpanih što ljudima, što pokretnom imovinom. Bol u zubu eksplodirala je. Ovo će trajati dovijeka, a smijeni ni traga. Loću u onoj skrivenoj oštariji, očiju mi. Poručnik je ovo sa pravom pretpostavio. Budući da se u to vrijeme na području Vojne krajine rakije proizvodilo više nego žestokih pića u Irskoj, uz dvije sitne razlike. Irska u to vrijeme broji oko 5 milijuna stanovnika, 2 do 3 puta više nego Krajina. K tome dio žestice i izvozi, za razliku od Krajine koja svu proizvedenu rakiju sama i popije. No, manimo se statistike i moraliziranja. Služba je služba i mora se provoditi. Nabivši kalpak na glavu i istrčavši napolje, Knežević zauzima svoje mjesto i povikuje: "Unde veniš?" Nepoznatim došljacima, redom latinistima i diplomatima od formata, baš kao i on sam, poručnik je ovime postavio pitanje: "Odakle dolaziš?" "Sučić kažeš, a prijela su dogovorili pop Čubelić i biskup Krtica?" ispituje Knežević za nekoliko trenutaka s mješavinom nadmoći i nepovjerenja u glasu. Ispituje to fra Luku, koji je po Livanjskom i Glamočkom kraju prikupio 20 obitelji i sad ih preko sjeverne Dalmacije pokušava prevesti u Liku, a potom dalje na sjever prema plodnoj Slavoniji. Kneževiću je u opisu posla da ne vjeruje, no u ovom slučaju je sve kao što Luka tvrdi i dopisom pokušava dokazati da jest. Đakovački biskup Matej Franjo Krtica i lički svećenik Vinko Čubelić zaista jesu 1779. dogovorili da Čubelić za novčanu naknadu iz zapadne Bosne preko Like organizira selidbu seljaka na Krtićino vlastelinstvo u Slavoniji, tada žednoj novih stanovnika i radne snage. Sličnu će kampanju preseljenja uz naknadu od 200 forinti, velik novac, već sljedeće godine Čubelić provesti i za austrijske vojne vlasti, ali diskretno, da se ne uznemire Osmanlije koji su ovim operacijama gubili podanike.
O svemu ovom Knežević niti ima pojma, niti je njegovo da zna. On se drži službene komande. Jok, jok, nije ti ovo moje Luka valjani Eurleibnišajn. To je propusnica. Nastavlja dok njegovi soldati postrojavaju pridošlice i ostom škrope kola, provodeći mjere zaštite od kuge. Ma ima vas ki ovaca, bez karantene ne možete preko. Ma znaš li ti da je kuga dolje niz planinu lani pobila svu čeljad u 3 sela? A evo su, nema 3 sedmice, ogulinci u noći na 1. Majuša vidjeli vještice na Klek planini. Salječi Knežević Luku. Nije međutim ni fratar od jučer. Vidi on da Knežević nije baš tako nepopustljiv, kako se čini, da nemirno podsupkuje i da sve češće pogledava prema malom buretu, što se nazire ispod čebeta na jednoj od zaprega. Pa ako je prvo poluvrijeme pripalo poručniku, drugo se okrenulo na Lukin mlin. Crno dalmatinsko, baš se tako i u Lovincu točilo. Dopremili ga iz Knina, milina. Poručnik odjednom zaboravlja da mu je upravo vino dokrajčilo zub. I koliko ga kažeš ima? 50 oka. A koliko je to u vjedrima? Jedno vjetro 50 litara. 1,5, jel? Knežević usjeva i ovo. Al daćeš moj Luka i zapis. Bolje ti je da pomaže. Doći će mi glave ova nevolja u ustima. Daleko su velebitski visovi od Beča i karantenskih propisa. S druge strane, fratrov su se magijski zapis i burence dalmatinskog crnog poručniku učinili i više nego dobrom kombinacijom za rješavanje problema zubobolje, koji je, za razliku od Beča, bio blizu i preblizu. Kad je nakon 10 dana zub ipak morao izvaditi satnijski ranarnik u Gračacu, Luka je već bio daleko i od Velebita i od Kneževićevih nemoćnih prijetnji da će mu se krvi napiti. Njegovi pak kršni Bosanci svakim su novim korakom bili bliže preobrazbi u pitome Slavonce.